Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sastaće se sa predsjednikom Ruske federacije Vladimirom Putinom u četvrtak 22. septembra u Moskvi. Šef predstavništva Republike Srpske u Moskvi Duško Perović rekao je za radio televiziju Republike Srpske da je jutros iz kabineta predsjednika Ruske federacije potvrđeno da će sastanak biti održan. Potvrda o sastanku za 22. septembar između predsjednika Putina i predsjednika Milorada Dodika je stigla, dana potvrda je stigla jutros. Inače, bilo je već nama poznato ovih dana, posljednjih dva dana smo znali da će biti, samo smo čekali tačan termin zbog zauzetosti predsjednika Putina, tako da je dogovoreno za 22. u toku dana će biti taj sastanak, diskutovat će se tekuće, tako da kažem, političko-ekonomske teme. Kao i uvek. Osim toga, predsjednik će imati još par sastanaka sa velikim ruskim privrednim subjektima koji su zainteresovani za saradnju sa Republikom Srpskom. Da li će biti riječi o referendumu? Da, bit će verovatno riječi o referendumu. Za sad nismo još utvrdili ceo protokol razgovora, teme, ali verovatno će biti o tome, pošto je to aktualna tema.